Dobrodošli na kanal Moji recepti. Danas za vas pripremam mladi kupus u zemljanom loncu. Prvo lonac dobro nauljiti sa svih strana. Umjesto ulja može se koristiti i puter. Dodati prvi sloj kupusa. A zatim dodati preprženo juneće meso. Vi možete dodati svježe, ali ja više volim kada se malo prepržim. Dodati preprženi luk. Mrkvu. Dodati puter. Dodati sljedeći red kupusa. Meso. Luk. Mrkvu, puter. I prije završnog sloja kupusa dodati još jednu čehnu bijelog luka. Mješavinu začina, papriku, biber, sol, pasirani paradajz i vodu. Sve prekriti još jednim završnim slojem kupusa. Poklopiti i staviti u hladnu rernu, nikako vruću da ne bi pukla posuda, i peći 2 sata na 250 stepeni. Servirati po želji. Prijatno!